najljepše što mi se dogodilo u Zagrebu je što sam našla brzo posao. To je da sam u njemu odrasla. Prva ljubav? Da sam se rodila u Zagrebu. Potrajala je ljubav 9 mjeseci. Ja sam novi posao u Zagrebu. Pa znate šta, to je grad kojeg volim. Možda je to, recimo, rođenje prvog sina i prvog unuka. Bok, krećete sa nama u džir po našem najljepšem gradu. Ljetno vrijeme pokosilo je Zagreb i svi samo žele zuriti u sunce. Ali ženska posada grada za mene ne odmara. Zato sa nama, nadamo se sa sladoledom u Rilci, uživajte sljedećih 20 minuta. Provozali smo se sa našim kamerama kroz sve biciklističke probleme i pokušali saznati je li Zagreb prilagođen njima. Potrudili smo se pronaći odgovor i na vječno pitanje. Jesu li grafiti umjetnost ili vandalizam? Vikend smo proveli plešući uz mlade i talentirane plesače na natjecanju Kings of Style. Sve više i više građana slijedi trend vožnje bicikala. Osim što je bicikl jeftina varijanta prijevoza, super dođe i za svakodnevnu tjelovježbu. A na šta radiš ti? Idem ja u džir biciklom, a ti dovrši najave. Naše Lana i Ana Marija prođirale su se gradom i otkrile što sve muči zagrebačke bicikliste. Vozim se s biciklom zato što, znači, jednostavno volim se voziti biciklom i to mi je puno isplativije nego da se vozim s javnim prijevozom. Vremenski mi je on isplativije. Od studentskog doma Stjepan Radić do Fakulteta strojarstva i brodogradnje Luka svakodnevno prolazi Savskom ulicom. Na toj prometnoj cesti koja povezuje zapadni dio grada s centrom nije izgrađena biciklistička infrastruktura, stoga vožnja često nije jednostavna. Koliki je stvari problem za nas bicikliste, jer ovdje nemamo biciklističku stazu, nego moramo ovako prolaziti kroz ljude i mislim da bi to trebalo nekako, da bi grad Zagreb to trebao promijeniti u nekom slučaju na političku. Luka je jedan od mnogih koji sve češće koriste bicikl za prijevoz, a ne samo za rekreaciju, a Savska ulica je samo jedan od primjera lošeg rješenja za bicikliste u Zagrebu. Iz udruge Sindikat biciklista naglašavaju kako su bicikli ravnopravni sudionici u prometu te se zalažu za poboljšanje uvjeta koje bi im olakšali kretanje gradom. Zagreb nije pokriven biciklističkim stazama, ima nekih 200 km biciklističkih staza koje su napravljene neplanski. Ne možete doći s jednog mjesta do drugog, a da ne naiđete na bezbroj prepreka od parkiranih automobila na biciklističkim stazama do nespuštenih rizola. Nepovezane, preuske i neodržavane staze, prepreke koje se biciklom ne mogu izbjeći te neprilagođena prometna signalizacija dodatan su problem. Tajana kaže da postoje nekoliko crnih točaka na kojima zbog podređivanja prometa automobilima najčešće stradavaju biciklisti. Kad se spuštam od Ribnjaka do Palmotićevom, kako nemam biciklističku traku, moram se voziti zajedno sa automobilima, a pravilo je da se uvijek moram voziti uz desnu stranu Rubnjaka i ukoliko želim skrenuti desno na zelenome valu, ako bih vozila po pravilima, moram se priključiti biciklističkoj traci koja se nalazi na suprotnoj strani i da bi to napravila moram proći 3 različite automobilske trake, što je jako, jako opasno za biciklista. Nisu samo vozači automobila krivi za nesreće koje se događaju biciklistima. Prema podacima Udruge Sigurnost u prometu, 60% od smrtno stradalih biciklista u Hrvatskoj samo je krivo za nesreću. Neprilagođena brzina, prelazak ceste na crveno te nepridržavanje prometnih pravila razlozi su i brojnih prigovora pješaka. U ovoj ulici dolazi često do sukoba između pješaka i biciklista, što nije ni čudo s obzirom da je biciklistička staza napravljena na način da je oduzet pješacima njihov prostor za kretanje, dok s druge strane za automobile i dalje su osigurane 4 trake, 2 trake za njihovo parkiranje i 2 trake za vožnju. Prošle godine je grad osnovao radnu skupinu Zagreb Cycle Unit koji je glavni cilj rješavanja ovakvih problema te razvoj biciklističkog prometa. Pozvali su sve zainteresirane udruge da se uključe s prijedlozima koji bi doveli do rekonstrukcije postojeće prometne strategije.
Ono što se u Zagrebu radi posljednjih, pa sad već skoro 10 godina, ja vjerujem do 2020. ako se nastavi u tom smjeru, da će Zagreb biti grad po mjeri biciklista, odnosno da ćemo tom i edukacijom, ali i poboljšanjem infrastrukture i umreženjem postojećih biciklističkih staza i traka dobiti grad u kojem će biti užitak voziti se biciklom. Nacionalni pravilnik o izgradnji biciklističke infrastrukture, koji bi krajem 5. mjeseca trebao stupiti na snagu, trebao bi omogućiti nesmetan promet biciklistima na prometnicama gdje zbog nedostatka prostora nije moguće graditi biciklističku stazu. Ti problemi će se rješavati kroz dijeljeni promet, smanjit će se ograničenje brzine, će biti za vozače motornih vozila 30 na sat, i biciklisti, odnosno vozači bicikala, će imati mogućnost korištenja kolnika. U udruzi Sindikat biciklista nisu optimistični i smatraju da su biciklisti i dalje nisko na listi prioriteta u gradu. Kažu kako dugoročnih planova nema, a da je nepostojanje pravilnika opravdanje za to. Parkirna mjesta za bicikliste su još jedan od primjera koliko zapravo grad nema volje da posluša neke od naših savjeta. Naime, grad sustavno i uporno stavlja na raznim mjestima spirale koje smo mi više puta u Sindikatu biciklista napominjali da su sulude. Kad vi zavežete vašu biciklu za spiralu, vi je možete jedino zavezati za kotač i onda dođe kradljivac i samo vam ostavi kotač, uzme čitav bicikl. Smatraju da su takozvane klamerice sigurnije, a ne preskupo rješenje. Kratkotrajna poboljšanja su pokazatelj da se o biciklistima razmišlja, ali ona nisu dovoljna. Dugoročno, potrebno je podrediti promet ljudima, a ne automobilima. A do tada, tolerancija i pridržavanje prometnih propisa jedino je što preostaje svim sudionicima u prometu. Vožnja tramvaja mnogim Zagrepčanima je svakodnevno prijevozno sredstvo, no jeste li se ikada zapitali tko je prednjačio električnim tramvajima? Odgovor na to pitanje krije konjski tramvaj, koji se prvi puta pojavio na zagrebačkim ulicama 5. rujna 1891. godine. Vlaška ulica završava kod Kvaternikovog trga, gdje je nekad bilo okretište konjskog tramvaja, a nosio je naziv Međaški trg. Filoksera je bio šaljivi naziv za konjski tramvaj, iako Zagrepčani nisu točno znali podrijetlo tog imena. Ne znam za vas, ali meni neki prekrasni grafiti baš znaju popraviti raspoloženje. Slažem se s tobom, samo treba postati granica između ukrašavanja i uništavanja. Nisam baš sigurna hoće li se to moći riješiti sve dok grad ne reagira. Ne znam ja kako ću tome doći na kraj, ali sigurna sam da naše curke imaju odgovor. Kristina i Dora odgovorile su na vječno pitanje. Jesu li grafiti umjetnost? Kreativci ili vandali? Linija između ta dva pojma nikada nije bila tanja kada su u pitanju grafiti. Upravo ulična kreativnost predstavlja jedan od najvećih problema našeg Zagreba. Zagrepčani su na neki način navikli na išarane fasade, no da je ovaj problem prisutan, najčešće nas podsjećaju turisti. Grafiti kao umjetnički izraz, neke nove generacije, mlade, buntovne, dapače uvijek i u svakom pogledu. I Zagreb je, apropo, metropola, nema je u Europi, osim ovih pribaltičkih zemalja koje ne poznajem. Mislim da nema grada sa tako ružnim i besmislenim grafitima poput Zagreba. Da se Zagreb treba ugledati na druge države po pitanju rješavanja ovog problema, složila se trenutna vlast Zagreba. Tako je 26. ožujka ove godine na Gradskoj skupštini prihvaćen prijedlog akcije za sprječavanje vandalskog grafitiranja sa Sanjom Kumpar na čelu. Zbog trenutnih političkih događaja u Zagrebu akcija je u čekanju. I sad bi trebalo u stvari prema tom akcijskom planu osnovati nekako radno tijelo, to jest naći koordinatora i par ljudi koji bi se samo s tim bavili. Neki su više osjetljivi na to pa pričaju da imaju umjetnički grafita, a neki misle da nije dozvoljeno, ja sam u toj skupini. Dakle, ne može biti nikako umjetničko grafitiranje ili vandalsko ako je to tuđa fasada, tuđi zid. To je tuđa imovina i to je samim tim nagrđivanje, uništavanje, ma koliko lijepo bilo to umjetničko djelo.
Osim nadzornih kamera, planira se suradnja sa tvrtkama za čišćenje fasada od grafita, te telefonski broj na koji bi građani mogli prijaviti uništene fasade od 0 do 24. Trebalo bi se založiti u stvari da se one koje se ulovi u tom vandalskom grafitu, da im se da za početak, za prvo takvo djelo, za koje se ulovi, da im se da radna terapija, da tako, društveno koristan rad. Mislim da bi to bilo korisno da sami moraju to ukloniti, što su, mislim da bi to bilo sasvim u redu. Unatoč svoj negativnosti, jedan tim grafitera je nakon mukotrpnog i dugotrajnog truda uspio dobiti dozvolu od grada za uređivanje oronulih fasada te hidranata. Ujedno surađuju sa turističkom zajednicom grada Zagreba te su ambasadori Adidasa. Riječ je o projektu koji postoji već 4 godine pod nazivom Pimp My Pump sa Borisom Baretom na čelu. Pa kroz cijeli život nešto slikam, crtam neki pari. Što tiče samih pumpi, to nekako kroz cijelu mladost. Po ovoga, ovo je bio taj dan na planeti Zemlje. Sam nisam znao šta ću crtat, znao sam da je neka tema vezana sa dan planeti Zemlje, pa sam radio o pumpu nekako se topi u planetu. Boris ističe kako su ofarbali preko 100 pumpi i velik broj zidova. U zadnje vrijeme ukrasili su i brojne automobile. Naravno, na odobrenje vlasnika. Dosta puta se radi bez dozvole, mislim, vidio nekako oronuli zid. Možda kantu boje, čim se vidi kanta boje da pokrije tebe baš kreće, da nisu samo spreje i odmah ljudi to nekako gori gledaju. Čim se samo spreje, mislim da se šara. Prekreće cijeli zid i kad se cijela ono, podloga napravi pozivna, lepa slika, onda nekako prihvate to. Boris se zalaže za kreativno uređivanje ulica, a nakaradne grafite po centru grada kao što su tagovi osuđuje. Unatoč tome smatra da Zagreb polako dobiva sve više sluha za kreativne grafite. Sve više i više mislim otvara prema tome, ne bi mi valjda i surađivali s turističkom zajednicom, imali potporu grada Zagreba, ali opet ima tih bočnih dijelova zgrada, ono je sama cigla koji su neiskorišteni, gdje bi ono bilo odlično da ima grad sluha i da se na primjer tu rade nekakve velike moralije, na primjer u Berlina to napravi turistička atrakcija, mislim da bi mogli izraditi. S druge strane, Sanja Kumpar zastupa drugačije mišljenje. Ističe kako se cijene za popravljanje uništene fasade penju i do 1 milijun kuna ukoliko se radi o starim zgradama kao na Gornjem gradu. No čak i kada se uhvati odgovorna osoba za to, javlja se novi problem. Iako je Boris nekada ilegalno šarao po zidovima Zagreba, shvatio je da to u konačnici samo uništava grad. Sad nekako vraćam valjda bližnosti svoju u gradsku, to sam prije šarao po svemu, sad uglavnom uređujem stvari. Ne? Pa sada do tih starih punti se trudim ono uljepšati grad. Kako god bilo, Beli Zagreb grad ponekad je ljepši kada je u ovakvim bojama, zar ne? Dosta nam je negative, brijemo na pozitivu. Uspinjača nam je na remontu, tako ćemo na Gornji grad ili pješice ili zagušljivom linijom 150. Kako su ovo ipak pozitivne vijesti, najkraća uspinjača na svijetu i druga najbolja u Europi vraća se u pogon sigurnija i pregledana 18. svibnja. Bez obzira na mećavu, snijeg ili vjetar, tradicija ručnog paljenja plinskih svjetiljki nezaobilazan je proces svaku večer prije mraka. Gornji grad, Opatovinu i Kaptol krase svjetla 214 lanterni. Svaka svjetiljka je označena brojem kako bi se točno znalo na kojem se mjestu nalazi. Prvih 364 plinskih lanterni upaljeno je 31. listopada 1863. godine točno u 19 sati, a time su postale jedinstvene u Europi. I dok su mnogi uzimali produženi vikend za 1. maj kako bi pobjegli na more i od svojih problema, svoj vikend mladi plesači proveli su uz najbolje bitove. Naučili su sve plesne korake i svoju koreografiju savršili do kraja i krenuli u borbu za titulu najboljeg u street dance-u. Atmosfera je bila luda.
Kristina i Ana Marija prošetale su se do kutije šibica i otkrile sve detalje o natjecanju. I pobjednika. Da, da, i pobjednika. Za mene ples znači zabavu, malo odmor od posla, malo da se znojiš, puna dvorana mladih ljudi. Nekakva samoekspresija, pa ne znam, nešto što volim raditi. Bijeg od problema, mislim, kakve god imaš, kad odeš na jedan trening, plešeš i se zaboraviš zapravo, to je neki skroz drugačiji svijet. Posljednjih mjeseci ovi su se mladi plesači pripremali za natjecanje. Na kupu Hrvatske u street plesovima odlučili su pokazati svoje plesno znanje i pokušati osvojiti ulaznicu za državno prvenstvo. Bok, mi smo plesna skupina Atomic Dance Factory, ovo je druga seniorska skupina. U grupi nas se nalazi oko 20-ak. Od današnjeg natjecanja očekujemo zabavu, ostaviti srce na podiju i puno veselja i pobjedu. I ovogodišnji kup Hrvatske u street plesovima održan je u sklopu petodnevnog festivala urbanog plesa Kings of Style. Mnogo smijeha, zabave, dobrog plesa i glazbe, novih prijateljstava, ono su što su organizatori ovim festivalom htjeli postići. Kings of Style je zapravo projekt, ajmo reći, koji je nastao u ideji da malo razbudimo ono hrvatsku plesnu scenu, odnosno i ovako je onako ta scena u porastu, ali smo htjeli stvarno organizirati nekako, ono, ajmo reći, centralno događanje na kojemu bi se okupio malo veći broj plesači iz cijele Hrvatske. Očekujem da se svi dobro zabave, ono. To je možda najvažnija stvar. Čak 800 natjecatelja iz cijele Hrvatske, ali i susjedne Slovenije, družilo se plešući. Od najmlađih break dancera do starijih i iskusnijih hip-hopera. Rasplesanim otvorenjem i uz zanimljive voditelje Pima i Peka, službeno su započela finala u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Nakon što su suci poznati koreografi zauzeli svoja mjesta, krenuo je onaj ozbiljni dio. Dok su se druge skupine izmjenjivale na podiju, naša grupa nestrpljivo je čekala svoj red. I napokon, prozvan je njihov startni broj, 423. Kada je posljednja grupa završila svoj nastup, svi su morali pričekati odluku sudaca. Kako publici ne bi bilo dosadno, održan je beto, borba između dvije ekipe breakdancera. I tada, nakon petodnevnog festivala i napornog natjecanja, suci su odlučili kome će pripasti pehari. Potajno priželjkujući pobjedu, sve ekipe su se okupile na podiju. Znam! Na trećem mjestu, startni broj 423 Atomic Senior i Gajinije Kale! Bravo, bravo! Sav trud se isplatio. Bez obzira na plasman, svi plesači su bili zadovoljni samim sudjelovanjem na ovakvom događaju. A svojim trećim mjestom druga seniorska skupina Atomika osigurala si je put na državno prvenstvo i još mnogo zabave.
Zamislite izložbu ili koncert u podzemnom tunelu. Priču o gradu, njegovi stanovnici, ali i turisti mogli bi već od sljedećeg ljeta slušati pod zemljom. Tunel koji spaja Mesničku i Radničku, a izlazi na čak 3 mjesta u Ilici, trebao bi biti vraćen u funkciju. Tako bi slabo poznati tunel Grič trebao postati mjesto gdje ćemo otkriti skrivene dijelove grada ili bar nakratko predahnuti od gradske vreve. Snimala. Bok ekipa. Bok. Bok ekipa kre... Bok ekipa krećete ovaj... Bok, krećete opet sa nama čekaj, u džir po našim... Sad, ali sve probleme. Vlada, pleći drugi. Ma, ajde. Znači svoj vikend su... Zašto nam glave? Da, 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 da. Pokazali su svi svoje najbolje koreografije, nauči... Atmosfera je bila luda. A kupila su... Atmosfera je bila luda. Najbolje je u street dance. Atmosfera je bila luda. Pica šećer na kraju. Pica šećer na kraju! Evo da mi ovu emisiju tematski dovedemo do kraja, bavili smo se i sladolede i moram ti priznati da je ovo baš super. Pa eto, poslušajte mi vi kad vam kažem da za tjedan dana sedi nova slatka i mala emisija Grada za mene. Pa bacite oko. Naravno znam da ćete i dalje dragati svoje telefone i visiti na internetu unatoč ovom lijepom vremenu, pa tako brzo na Face pišite Televizija Student, lajkajte nas i gledajte nas sve naše objave, videići i slike. Pa eto, uživajte u slatkačima i vidimo se sljedeći put. I vozite bicikle da odmah sve kalorije potrošite da budete spremni za ljeto. Bok! Bok!